Njemačka. Zemlja pjesnika i mislilaca. Jedna od najvećih ekonomija na svijetu. Jedna od vodećih država u EU. Ogledna socijalna država. Zemlja inovacija. Država koja se zalaže za svoj ustav, svoje vrijednosti i poštuje ljudsko dostojanstvo. Upravo onakva kakvom želimo da nam država jest. Kakvo je danas stvarno stanje u Njemačkoj? Visoka inflacija. Energetski kolaps. Podjele u društvu. Sve veće siromaštvo i nesigurnost. Želimo li mi, ljudi, nijemo gledati što se događa ili ćemo svoju budućnost uzeti u svoje ruke? 18. ožujka 2022. Otvorena online konferencija Globalna kriza Njemačka. Vrijeme je za akciju. Ovaj događaj će se prenositi na brojnim online platformama. Ujedinimo se i pretvorimo krizu u priliku. Mi imamo izlaz.